i već eto dugi niz godina idemo i na natjecanje i osvajamo uglavnom među prvih 5 mjesta u državi. Znači, što znači da ako uzmemo u obzir da 15 ili 16 škola Hrvatske sudjeluje na tim natjecanjima, mi smo pri samom vrhu. Karlovac koji ima mali broj učenika u tom smjeru, mislim da smo postigli zasluženi uspjeh. Nadamo se i ove godine idemo na natjecanje sa 24. na Velesajam, da ćemo opet postići jedan zasluženi nivo i razinu dostignuća koje smo svake godine napravili i da će biti jako dobro. Kažem da, naravno, ovo što si me na početku pitao, da, to je jedan vid prihoda od kojih ja moram živjeti, i tako dalje. Od oslikarstva, od prodaje slika se ne može živjeti, pogotovo na našem području gdje imamo, nažalost, ljude koji nemaju dovoljno financijskih mogućnosti da bi kupovali slike. Slike nisu u stvari skupe, one nisu financijski skupe, no međutim jednostavno ljudi prvo gledaju na to kako će se prehraniti, a onda nakon toga tek dolaze ostale stvari. Igor, želim ti iskreno puno sreće u tome radu i hvala ti na vrlo ugodnom razgovoru. Hvala lijepo i pozdrav svim gledateljima Karlovačke televizije. Doviđenja.